Nakon što smo objavili i dokazali kako je Dubrovačka gradska uprava na čelu s Matom Frankovićem mogla zaustaviti gradnju 36 metara visokog odašiljača na otoku Lopudu, danas donosimo razgovor s načelnicom općine Podgora, Petrom Radić, koja se usprotivila tornju jednake visine. Grad Dubrovnik je konačno objavio natječaj za POS stanove koji će se dati u najam mladima i mladim obiteljima kako bi riješili svoje stambeno pitanje. Inače, stanovi su već odavno trebali biti useljeni, a gradonačelnik Franković danas poručuje kako će postupak dodjele tih stanova biti javan i pošten. Brojke zaraženih koronavirusom su trenutačno u padu, ali nova cjepiva se i dalje proizvode. U Hrvatsku krajem mjeseca stiže novo proteinsko cjepivo. Ovo je peto cjepivo protiv korone, a bit će namijenjeno samo starijima od 18 godina. Pojedine europske zemlje ukidaju sve mjere protiv koronavirusa. Pitali smo građane treba li po uzoru na sve veći broj zemalja ukinuti i kod nas mjere. Dobar večer, poštovani gledatelji, gledate središnju informativnu emisiju Dnevnik. Od početka pratimo situaciju oko gradnje 36 metara visokog odašiljača na Lopudu, protiv kojeg su se pobunili otočani, ali i brojni zaljubljenici u otok. Nakon što smo demantirali aktualnu gradsku vlast na čelu s Matom Frankovićem i dokazali kako su mogli da su htjeli zaustaviti gradnju ogromnog odašiljača koji narušava vizure otoka, danas donosimo razgovor s načelnicom općine Podgora, Petrom Radić, koja se usprotivila gradnji tornja jednake visine. S njom je razgovarala Ivana Pavlić-Pavlina. U priči o 36 metara visokom odašiljaču na otoku Lopudu posebno je zaiskrilo nakon saznanja da je grad Dubrovnik mogao odbiti njegovu gradnju dok je za to bilo pravo vrijeme. No, Dubrovačka gradska uprava na čelu s gradonačelnikom Matom Frankovićem, koji je naknadno u više navrata napominjao kako smatra neprimjerenim da se izgradi antenski stup visine 36 metara i koji se ničim ne uklapa u prostor, nisu odabrali taj put, što dokazuju i javno objavljeni dokumenti u posjedu Dubrovačke televizije. A u prilog opravdanjima aktualne gradske uprave ne ide ni izjava načelnice Podgore Petre Radić, koja je gradnju tog istog 36 metara visokog antenskog odašiljača uspješno zaustavila, što je još jednom potvrdila u telefonskom razgovoru. Ja vam govorim iz našeg primjera da je općina Podgora bila obaviještena i smatram da bi sve jedinice lokalne samouprave trebale biti obaviještene sukladno, znači, svim propisima što se tiče zakona o građenju i prostornom planiranju. Te kod objekata koje zatražuju od jedinica lokalne samouprave uvjete, znači pričamo o idejnom projektu, odnosno dobivanju uvjeta za izradu glavnog projekta, u tom slučaju smo se mi oglasili, odnosno napisali smo sve razloge zašto smo protivni izgradnji takve nekakve građevine. Načelnica Radić ističe kako nije sporno da su uređaji te vrste potrebni. Međutim, s obzirom kao što ste naglasili na ljepotu naše obale, na konfiguraciju terena, vi imate otoče, mi imamo tu Biokovo, znači smatramo da je bitno to ili nekako ponajbolje uklopiti, ne da strši na terenu, ili zapravo skriti unutar nekih visokih građevina kao što su hoteli koje imamo na razini obale, imamo ih stvarno svako nekoliko kilometara. U takvom se slučaju, smatra Radić, nitko ne bi bunio, već bi cijelu priču psihički lakše podnijeli. Jer, kako dodaje, tko god u ruci nosi pametni telefon, pristao je na određenu vrstu signala koja nije moguća bez odašiljača. Međutim, jako je bitno kako se oni implementiraju prostor, na koji način i ko to sve regulira. U slučaju općine Podgora, jeste li vi kao načelnica bili obaviješteni o gradnji tolikog odašiljača prije nego što je sama gradnja i počela? Trenutno nova lokacija, tek su zatražili, znači, uvjete za izradu glavnog projekta, te je moj zaposlenik mene obavijestio o tome, kao što od svemu sve iskomentiramo tu na razini općine, gdje smo se dogovorili da je to neprikladno i što se tiče našeg prostornog plana i što se tiče županijskog plana i što se tiče bilo kakve vizure s mora i tako dalje. S obzirom da je to najviša točka odmah iznad plaže i samoj blizini vrtića.
Tu smo detaljno proučili svu prostorno-plansku dokumentaciju, te smo napisali odgovor na njihove uvjete koji je bio negativan, kao što ste vidjeli iz naše objave na Facebook stranici. No, dubrovački gradonačelnik očito nije imao privilegiju da ga zaposlenici o ovakvom slučaju obavijeste na vrijeme, pa se otvara dilema tko je kriv, Franković ili njegova usporena gradska uprava. To je moguće da sam gradonačelnik nije upoznat, jer imate službe koje trebaju voditi brigu o izdavanju uvjeta za građenje. Kažem vam, za neke stvari ja sam naglasila mojim zaposlenicima da me obavijeste i dosta toga zajedno iskomentiramo, jer na kraju krajeva načelnici i gradonačelnici su upravo te osobe koje snose najveću odgovornost. Puno je odgovornih čimbenika u ovoj priči, a premalo komunikacije kada je najpotrebnija. Nažalost, na kraju ispaštaju samo Lopuđani. A grad Dubrovnik je konačno raspisao natječaj za POS stanove u gradskom vlasništvu koji će se dati u najam mladim osobama i mladim obiteljima kako bi riješili svoje stambeno pitanje. Prema ovom POS modelu, poznatijem kao Dubrovačka stanogradnja, trebala bi se dodijeliti 43 stana u Novoj Mokošici. Stanovi su raspoređeni u tri kategorije, pa je tako 11 jednosobnih stanova namijenjeno mladim osobama ili mladim obiteljima do dva člana. Za mlade obitelji od 3 do 4 člana dostupno je 18 1,5 sobnih i dvosobnih stanova, dok je 14 2,5 sobnih i trosobnih stambenih jedinica namijenjeno mladim obiteljima od 5 i više članova. Stanovi su izgrađeni u suradnji s Ministarstvom hrvatskih branitelja, a već odavno su trebali biti useljeni, s obzirom da je kamen temeljac postavljen još u listopadu 2018. A podsjetimo da je tek u prosincu prošle godine, i to nakon što je prethodno dva puta bila i povučena sa sjednica gradskog vijeća, točka o davanju u najam stanova konačno usvojena. Dodajmo još kako je gradonačelnik Mato Franković za tjednik Du List danas komentirao kako će postupak dodjele stanova biti javan, transparentan i pošten, što ćemo svakako popratiti u našim informativnim emisijama. Brojke zaraženih koronavirusom su u trenutačnom padu, no i dalje se proizvode nova cjepiva. Tako u našu državu krajem ovog mjeseca stiže peto cjepivo protiv korone, namijenjeno samo osobama starijim od 18 godina. Riječ je o proteinskom cjepivu, a o nuspojavama se još uvijek puno ne zna. Što se tiče aktualne situacije oko broja novozaraženih u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, u posljednja 24 sata zabilježen je blagi pad. Imamo 309 novih slučajeva, od toga najviše u Dubrovniku, a zatim slijede grad Metković i općina Konavle. Nažalost, preminule su 3 osobe. Dobra vijest je da se oporavilo 380 osoba, a u Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 46 pacijenata. Troje ih se nalazi na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi više od 1600 osoba, a zabilježeno je tek jedno kršenje mjere samoizolacije. I u državi brojke se smanjuju. Danas nešto manje od 8000 novih slučajeva. Preminule su 43 osobe. Ostajemo još kratko na temi koronavirusa. Peti val epidemije u Hrvatskoj se posljednjih dana smiruje. Istovremeno, brojne europske države popuštaju ili čak u potpunosti ukidaju stroge mjere. Treba li i Hrvatska po uzoru na njih krenuti s popuštanjem ili pak potpunim ukidanjem mjera? S građanima je o ovoj temi razgovarao Vlaho Bogoje. Već nekoliko dana zaredom u Hrvatskoj opada broj zaraženih i čini se kako peti val koronavirusa slabi. Neke europske zemlje poput Danske i Irske ukidaju sve mjere, dok primjerice u Njemačkoj traju masovni prosvjedi zbog planiranog uvođenja obaveznog cijepljenja. Treba li ukinuti COVID mjere u Hrvatskoj, pitanje je koje se populariziralo posljednjih dana. Na području Dubrovačko-neretvanske županije zadnjih par dana brojke su dosta manje, pa smo pitali Dubrovčane je li sad pravo vrijeme da se mjere ublaže ili pak ukinu. Dok neki iskazuju potpuno povjerenje u stožer. Samo slušam ministra Beroša i Plenkovića, a ovo sve drugo ne znaju ništa, samo uvrede, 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 samo uvrede. A drugi pozivaju na oprez. Ima veliki broj bolesnih momentalno u Dubrovnik, sad je bio Sveti Vlaho, neka ostane tako. Ima puno ljudi koji imaju bolesne, stare,
djece koji imaju bolesti i trebamo misliti na njih. Većina je ipak suglasna kako trebamo ići prema potpunom ukidanju epidemioloških mjera. Pa trebamo ukinuti mjere, trebamo se ugledati na ove koji su malo pametniji od nas, na Dansku, na Englesku. Mislim da su se davno trebale ukinuti. Mislim da je već bilo vrijeme za to. Vrijeme je više skinuti maske i zaustaviti sve ovo sa koronom. Pa mislim da su COVID potvrde postale malo suvišne, a da je ta cijela situacija s koronom malo izašla iz ruke svima. No, mislim da bi to trebalo ukinuti i pustiti ljude da žive, jer ovo je ispalo samo kao jedna obična gripa i to je to. Ma treba ukinuti, jer smo evo sad vidjeli da ovo neće, po meni neće proći, trebamo samo paziti, misliti jedni na druge i to je to. A jedna je gospođa otvoreno priznala kako problem nije samo u mjerama. Treba nam dosta ljubavi, zagrljaja, to nas sve fali. Hoćemo li krenuti putem nekoliko europskih zemalja i lišiti se ograničenja ili ćemo se epidemiološkim mjerama živjeti još neko vrijeme, preostaje za vidjeti. A ove vijesti izdvajamo u nastavku informativnih minuta. Nakon što je predstavljena monografija Svi Vlahovi ljudi, otvorena je izložba fotoreportera Dulista Zvonimira Panđe. Do kraja veljače u Lazaretima možete pogledati zanimljive motive s čak 10 festa Svetoga Vlaha. Gost sportskih minuta Dnevnika je Gordan Giriček, proslavljeni hrvatski košarkaš koji je igrao NBA ligu 6 godina. Večeras od 20 sati ne propustite kontakt emisiju Glas naroda s uvijek aktualnim temama, a sutra od 9 sati ujutro budite uz Dubrovačku televiziju i prijenos uživo zatvaranja jubilarne feste Svetoga Vlaha. Misno slavlje na Gorici Svetoga Vlaha predvodi dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović. U sklopu monografije Svi Vlahovi ljudi, tjednik Dulist pripremio je i dugo očekivanu izložbu fotografa Zvonimira Panđe. Prva je to samostalna izložba ovog autora, a sastoji se od fotografija nastalih na posljednjih 10 festa Svetoga Vlaha. Osim dokumentarne, ove fotografije imaju i umjetničku vrijednost te pokazuju uzajamnu ljubav Svetog Vlaha i njegovih ljudi. Izložba ostaje otvorena do kraja veljače, a možete ju pogledati svakim radnim danom od 9 do 15 sati, te subotom od 9 do 12.30 u Lazaretima. Zvonine fotografije imaju toliko motiva, na njima se nalazi i koji obilježavaju festu. Evo, bilo je jako teško izabrati samo 10. Ja bih najmanje 1000 ovdje stavila. I evo, ja se nadam da će iduće godine biti još više tih fotografija, još više motiva koje svakodnevno gledaju naši pratitelji i čitatelji. U novini i na portalima imamo dosta tih fotografija, što sam i rekla, što se svaki put objavljuju za festu. I nekako to sve prođe, to mi sve odgledamo, a ovo sve što se nalazi iza mene zapravo su neki uhvaćeni trenuci koji će evo, možda ostati u nekoga doma i, evo, i svakodnevno posjećati na festu i što ona nama znači. To je jedna povijest otrgnuta zaboravu koja će ostati na dugo pamćenje. Meni je jako bilo teško izabrati fotografije za ovu izložbu i tu su mi pomogli kolege i gospođa Lucijanović iz ove kulturne baštine u Lazaretima. I mislim da možemo biti svi ponosni. Predstavnici Ministarstva kulture i medija boravili su ovaj tjedan u Dubrovniku te su obišli važne projekte obnove kulturnih dobara, uključujući i Orlandov stup na Stradunu. Na temu monitoringa i buduće obnove Orlandovog stupa zaključeno je da će on do jeseni ostati zaštićen trenutnom visokom ogradom, kao preduvjet budućih konzervatorsko-restauratorskih radova na sanaciji oštećenja na stupu. Složeni proces monitoringa pukotinamjernim uređajima započeo je još 2000
2019. i to u godini koja je u povodu 600. obljetnice podizanja stupa proglašena Orlandovom godinom. Čitav složeni i dugotrajni postupak praćenja stanja, utvrđivanja uzroka oštećenja te određivanja metoda zaštite Orlandovog stupa provodi se uz nadzor Ministarstva kulture Republike Hrvatske i u suradnji s konzervatorskim odjelom u Dubrovniku te Međunarodnim centrom za očuvanje i restauraciju dobara kulturne baštine, inače savjetodavnim tijelom pri UNESCO-ovom odboru za svjetsku baštinu. Vrijeme je za sport. Nakon poraza od Mladosti od odbojkašice Dubrovnika sutra će u Gospinom polju od 16 sati ugostiti odbojkašice Marine Kaštela, trenutačno drugoplasiranu ekipu Superlige. Biće ovo prava prilika za veću minutažu mlađim curama dubrovačke ekipe koju za tjedan dana očekuje utakmica protiv odbojkašica Brda i Splita u kojoj moraju tražiti pobjedu. Pa nadam se da ćemo dobiti priliku mi mlađe. Već dva puta dnevno treniramo jer smo popodne u školi, a ovo je utakmica u kojoj stvarno možemo slobodno igrati, opušteno i da ćemo sve od sebe, iako oni su favoriti ovog natjecanja, ali mi imamo dvije naše Dubrovčanke koje igraju i nositeljice su igre, pa eto, nadam se da će dobiti priliku igrati. Za dva tjedna su nam Brda, u Superkupu smo ih iznenadile bile sa svojom igrom i nadam se da će se to ponoviti jer igramo doma i ipak je lakše kad je sve doma. Osjećamo se puno više spremne nego što smo bile prošle sezone. Trenutačnog lidera druge rukometne lige Jug, rukometni klub RDA i Župa Dubrovačka večeras od 20 sati očekuje derbi u Sinju protiv rukometaša Kamiška koji su uoči ove utakmice na trećem mjestu. Uoči 12. kola RDA je ostvario sve pobjede dok je njihov večerašnji protivnik ostvario 10 pobjeda i samo jedan poraz. Trener župskog kluba optimističan uoči derbija. Pa mislim da smo spremni, odradili smo mini pripreme u tom prvom mjesecu, nastavili sa rukometnim treninzima, taktički se pripremili koliko možemo i idemo odigrati derbi, kao što smo do sad govorili, maksimalno na dva boda sa srcem i željom i s maksimalnim zalaganjem, mislim da ćemo to uspjeti postići. Odakle prijeti zapravo najviše opasnost? Pa koliko sam ja uspio pobrat i ovo malo informacija što sam skupio iz video analiza, igraju dosta čvrstu 5-1 obranu, imaju par iskusnih igrača, desna strana im je dosta opasna na čelu s Gašparom koji je trenutno prvi strjelac lige jer uz dobru igru izvodi sedmerce. Tako da mislim da im je najveći forte ta obrana, ali mislim da imamo rješenja za to i ako mi budemo igrali obranu kao što smo pokazali ponajviše ovim velikim utakmicama, što bi rekao, protiv premijer ligaša, mislim da onda nema straha jer ćemo imati dosta lakih golova. Malo nogometaši Omble ostvarili su tek 4 pobjede u 12 odigranih utakmica ove sezone u drugoj hrvatskoj malonogometnoj ligi Jug. Sutra ih u Splitu od 8 sati i 15 minuta očekuje dvoboj protiv Bačvice, trenutačno posljednje plasirane momčadi lige. Omble je 8 utakmica u nizu bez pobjede, a uoči ovog gostovanja pitali smo predsjednika kluba je li napokon vrijeme za pobjedu. To mislimo prije svake utakmice, naravno da jes. Iako su Bačvice nezgodna ekipa sa dobrim individualcima, nemaju neku timsku igru, ali baš zato su nezgodni, nepredvidivi i možemo svašta očekivali, mi idemo na pobjedu. Stanje Omble je dobro, jedno što na naše dobre igre ne prate bodovi, malo fali koncentracije i možda sam pouzdanje u zadnjim minutama, ali evo, mislim da je vrijeme da i to popravimo. U dvorani Gospino polje upravo se igra derbi prve košarkaške lige u kojem Dubrovnik odmjerava snage protiv zagrebačkog Dinama. Dvoboj je to izravnih protivnika za ulazak u veći rang Premier ligu. Utakmicu prati kolega Davor Lopin koji je u društvu bivšeg reprezentativca Hrvatske, igrača koji je igrao NBA ligu, Gordana Giričeka. Davore. Lijep pozdrav Pasko tebi i svim gledateljima Dubrovačke televizije.
televizije. Evo, kao što možete vidjeti, 57-51, još 7 minuta i 50 sekundi do kraja derbija prve lige između Dubrovnika i Dinamo Zagreba. Momčadi koja je jedan od favorita za ulazak u HT Premier ligu, a kao što si i najavio u samom uvodu, moj večerašnji gost je Gordan Giriček. Evo, prije svega, hvala vam lijepa i velika mi je čast što ste gosti Dnevnika Dubrovačke televizije. Pratite od samog početka utakmicu. Utakmica koja bi opravdala epitet derbija Premier lige. Definitivno, dobro večer svima prije svega. Definitivno, uživam u utakmici. Iskreno nisam se nadao tako dobre kvaliteti, ali vidim da to je moj kum Perinčić Ivan, vaš trener, dobro posložio i svaka mu čast na tome. Ja uvijek sam vjerovao u njega i pokazao i danas da je vrhunski trener, jel? Što se tiče, znamo i sami kako je situacija tijekom ove posljednje dvije godine koronavirus i sve ono što usko veže uz sport i natjecanja. Večeras 200-tinjak navijača, velika podrška s tribina. Pa ja bih rekao da ima više ljudi nego na nekim utakmicama, možda u Hrvatskoj, čak i ABA lige. Zbilja je lijepo vidjeti puno ljudi na tribinama. Sad sam sjedim među njima i slušam te ove, ajmo reći, navijanje za vaš klub, tako da uživam. Zaista mi je predivno. Predivan je ambijent. Hoćete li možda... Došli bi ponovo. Tamalje, to je išlo moje iduće pitanje biti. Dakle, hoćete li ostati možda dulje u Dubrovniku obzirom na ovo što ste vidjeli večeras, to je trenutačno, evo, a ima još 7 minuta do kraja utakmice? Pa nažalost ne, tu sam do ponedjeljka, ali ću se vratiti sigurno. Da kada kažem, kum je ovdje, on je trener ovdje i sigurno će možda još neki derbi doći ili poljeti, u svakom slučaju poljeti, posjeti Dubrovnik i uvijek prava destinacija za odmor. Samo za kraj jedno kratko pitanje, gdje je Gordan Giriček sada? Osim u Dubrovniku. Trenutno u Dubrovniku, da, trenutno u Dubrovniku. A inače, baza mi je u Zagreb, ali puno putujem, evo, polako se priključujem zapravo i košarci. Mislim da će ovo ljeto provesti radno sa nekim od selekcijama hrvatske reprezentacije. Došao mi nekako organski da se vratim i to će me tome ispunjava. I evo, nakon 12 godina sam I'm back in basketball, jel? Hvala vam puno i sretno. Hvala lijepo. Evo, poštovani gledatelji, 6 minuta 59 sekundi do kraja derbija prve lige. Dubrovnik je u vodstvu 57-51, a sa mnom je i predsjednik košarkaškog kluba Dubrovnik, gospodin Božo Koprivica. Evo, možete se slobodno malo privući. Derbi, kao što sam već pričao sa legendarnim košarkašom Gordanom Girčekom, derbi koji je opravdao sva očekivanja. Pa jest, mi smo malo oslabljeni, nemamo Vrkića i Andabaku, dva bitna igrača, međutim, posloženi smo strašno, igramo odlično, rezultat je gust, nadam se da ćemo pobijediti. Nije bilo baš puno ovakvih trenutaka kad se javljam uživo od Dnevnik Dubrovačke televizije, ali evo sa mnogim zvijezdama hrvatske reprezentacije, čak i NBA igračima, sigurno kako je velika čast što ste ugostili ovakvog igrača od jučera, ako se ne varam, prekjučera u Gospinopolju. Pa je svakako. Giriček je sa Perinčićem, našim novim trenerom, odličan. Čak smo dogovorili neku suradnju, ako bude u Hrvatskoj, bit će i na kampu Libertas ovo ljeto i bio i na treningu. Tako da nam je onaj svakako Ivan i ova ekipa od pomoći. Učinili su strašan posao u kratko vrijeme i to su te ambicije kluba koje mi onaj i upravni odbor na čelu sa mnom gajimo da pokušamo se ubaciti u tu Premier ligu, da pokušamo osvojiti to prvo ili drugo mjesto. Sve radimo na tome, trudimo se. Ja bih i najavio ovom prilikom da izdajemo drugi i trećega i monografiju 75 godina KK Dubrovnika na 2. ožujka, tada je bila i prva utakmica protiv KK Hajduka davne 1946. I tako da se nadam da će i to biti jedna obljetnica i da ćemo tada imati još bolje mjesto na tablici i da će biti puna dvorana, još punija nego danas i da ćemo se doći pobjedama i doma i u gostima. Upravo je atmosferu i pohvalio Gordan Giriček. Večeras, ako se ne varam, a neću pogrešiti, više od 200 navijača u dvorani Gospino polje, ali moram priznati, izuzetno su bučni. A to su navijači koji sad dolaze, to su bivši košarkaši, ljudi koji se razumiju košarku, koji su jedva čekali da Dubrovnik napravi neke rezultate, da se stvori neka atmosfera oko kluba, da prisustvuju uzbudljivim i napetim utakmicama. Ja ih pozivam na sljedeće utakmice da dođu još u većem broju i mi ćemo kroz medije i društvene mreže se angažirati maksimalno da ova dvorana bude punija, a da igrači igraju još veća i bolja atmosfera. Ja bih zamolio našeg snimatelja da vama, poštovani gledatelji, upravo dočara atmosferu iz dvorane Gospino polje.
5 minuta i 50 sekundi do kraja utakmice. Dubrovnik je u vodstvu 57-52. Lopta je sada, ako snavaram u rukama, Ivana Vodopije s linije slobodnih bacanja. Gospodine Koprivica, Vodopija, Dubelj, zaista dva sjajna mladića, evo upravo i pogađa prvo slobodno Vodopija, koji su zapravo temelj dubrovačke momčade. I Filip Vujčić. Znači, to su sve domaći igrači, mi imamo samo ta dva strana Justina McArthur Amerikanca i Vrkića koji je već tu drugu, treću sezonu i Andabaku koji je prvu sezonu. I na tome mi gradimo temelje i budućnost kluba. Imamo mlađim generacijama, puno, puno mladih i talentiranih. Tako da očekivamo da će ti mladi nastaviti stopama ovih igrača i da ćemo i gajiti budućnost kluba uz 1-2 pojačanja sa strane, da će gro ekipi pa biti domaći igrači. I mislim da imamo mogućnosti, da imamo znanja i da ćemo u tome svakako uspjeti. Da, dugo je još vremena do kraja ove prve lige. Upravo je minuta odmora za košarkaški klub Dubrovnik. 5 minuta i 50 sekundi do kraja utakmice. Poštovani gledatelji, Dubrovnik i dalje u prednosti 59-52. Doveli ste, kao što ste već i rekli i najavili uoči samog početka ove godine, Ivana Perinčića, novog trenera košarkaškog kluba Dubrovnik. Veliko ime je na klupi. Velike su ambicije kluba, ali moramo priznati, ne može se ovako dalje, obzirom na veliki broj fond igrača, Vujčić, Vrkić, Andabaka su ozlijeđeni. Vidi se, a ne vjerujem u to da će se na kraju i pokazati točnim, da će upravo nedostajati one najvažnije, a to je snage. Pa možda će na kraju utakmice, sad krajem, nedostajati malo snage. Mi radimo na tome. Od 1.3. imamo mogućnost dovesti još jednog ili dva igrača. S nekim igračima pregovaramo, nastavimo proširiti roster i ojačati kadar. Prvo radi konkurencije na trenizima, a drugo da bi bili jači na ovim utakmicama koje su nabitne, koje nam dolaze u 3. i 4. mjesecu. Tako da mislim da je naše najveće pojačanje trenutno Perinčić. Kao trener koji je stvarno uveo reda i prenio na igrače svoj smisao za košarku i ono što on od njih hoće, i to se pokazalo kao pun pogoda. I mislim da ćemo dobiti na kraju. Neću vas puno, gospodine Koprivica. Hvala lijepa na gostovanju u Dnevniku Dubrovačke televizije. 5 minuta i 32 sekunde do kraja 59-52. A sa mnom je i moj večerašnji treći gost, Kristijan Andabaka. Dobra ti večer. Evo, iako si ozlijeđen, pratiš utakmicu sa strane. Evo, vidimo te od početka, si na ovim tribinama poviše momčadi. Derbi koji je opravdao očekivanja, to su potvrdila i prethodna moja dva gosta. Evo, možete samo da se približiš malo još prema meni. 59-52, može li Dubrovnik ovo izdržati do kraja? Ja se nadam da na početku kad se govorilo da su ovo dvije možda najbolje ekipe u ligi, mislim da je to bila istina i dolaskom novog trenera smo dobili dodatno na toj energiji i tom nekom iskustvu i znanju da završavamo takve utakmice i nadam se da će ova prednost od 7 razlike završiti tako u tom dobrom kontekstu za nas. Mislim da ova ekipa i sa svim problemima koje imala ovaj tjedan i izostanke, da stvarno momci su pokazali da dobro radimo i da to taj rad se na kraju isplati, tako da se nadam da će ovo biti pobjeda na kraju. Hvala ti puno, sretno i nadam se kako to skoro vidimo, ne na tribinama nego na parketu. Hvala puno. Evo, poštovani gledatelji, 4 minute 45 sekundi do kraja utakmice derbija prve košarkaške lige. Dinamo je gost u Gospinom polju. Dubrovnik je u prednosti, dalje 59-52. Evo, toliko iz Gospinog polja. Više donosimo svakako na portalu dubrovački.hr, ali više u Dnevniku Dubrovačke televizije u ponedjeljak. Naravno, donosimo izjave trenera i igrača. Toliko od ovog javljanja iz Gospinog polja, ali i od sportskih minuta za ovaj tjedan. Do ponedjeljka, lijep pozdrav. Sutra pretežno sunčano uz naoblaku. Slijedi vremenska prognoza.
Pretežno sunčano uz postupan porast na oblake sa zapada. Prema večeri uz više oblaka, malo kiše uglavnom na sjevernom Jadranu i u Gorju. Ujutro u unutrašnjosti ponegdje magla. Zapuhat će umjeren jugozapadni i južni vjetar, koji će na večer u Gorju te u središnjoj Hrvatskoj i na sjevernom Jadranu mjestimice biti i vrlo jak. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 4 do 0, na Jadranu od 5 do 9, a najviša dnevna uglavnom između 9 i 14 Celzijevih stupnjeva. Na jugu Hrvatske podjednaka temperatura zraka, pri čemu uz promjenjivu na oblaku ponegdje može biti kiše i to uglavnom prema otvorenome moru. Ipak, većinom će prevladavati sunčano vrijeme uz temperature od najniža 2 do najviših 14 Celzijevih stupnjeva. U početku dana jako do olujno jugo koje će već prije podne biti u postupnom slabljenju. U gradu slične vremenske prilike. Uz obilje sunčanog vremena tijekom cijelog dana, noć će biti mirna, ali pretežno oblačna. Uz umjeren do jak sjeveroistočnjak u prvom dijelu dana, pred sam kraj dana okrenut će na jugoistočnjak. Temperature će se kretati od najnižih 5 do najviših 14 Celzijevih stupnjeva. I na Jadranu u nedjelju i utorak barem djelomice sunčano. U ponedjeljak promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom pa i u obliku pljuskova. U nedjelju vjetar povremeno umjeren južni i jugozapadni, a u ponedjeljak jaka do olujna bura te sjeverni i sjeverozapadni vjetar koji će u utorak oslabjeti. Temperature od najniža 3 do najviših 13 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će u prijepodnevnim satima biti povoljnije nego kasnije tijekom dana. Uz sunčana razdoblja tijekom dana, mnogi će meteoropati biti motivirani na izlazak. Ipak, zbog nestabilnosti u atmosferi i premještanja frontalnog poremećaja sjevernije od naše zemlje, u drugom dijelu dana se kod meteoropata i kroničnih bolesnika mogu javiti glavobolja, umor i razdražljivost, a u noći na ponedjeljak poteškoće sa snom. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Podsjećam kako smo ponovno zajedno od 20 sati u kontakt emisiji Glas naroda s uvijek zanimljivim i nadasve aktualnim temama. Budite uz Dubrovačku televiziju i sutra. Od 9 sati ujutro prenosimo uživo zatvaranje jubilarne 1050. feste Svetoga Vlaha. Misno slavlje na Gorici predvodi dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović. Hvala vam na pažnji i ugodan nastavak večeri.